Evo, gospođo Petir, u svom mandatu u bivšem 8. sazivu Europskog parlamenta bili ste između ostalog i članica odbora za poljoprivredu. Borili ste se za hrvatske interese i vaš je rad bio prepoznat od struke i od ostalih kolega. Tko sada u Europskom parlamentu zastupa hrvatske interese kad se radi o poljoprivredi, a nemojmo zaboraviti da je u toku i rasprava o višegodišnjem europskom proračunu od 2021. do 2027. Nažalost, nitko od hrvatskih europarlamentaraca nije punopravni član odbora za poljoprivredu, što smatram ozbiljnim problemom, jer poljoprivreda je u stvari jedan od najvažnijih resora Europske unije, isto tako jedan od najvažnijih odbora u Europskom parlamentu. Posebice, kao što ste istaknuli, nova reforma i budući ZPP itekako zahtjevan. Mi smo u sazivu u kojem sam ja sudjelovala kao zastupnica usvojili prijedlog u okviru kojeg je također podržano gotovo 100 mojih amandmana kojima štitim interese Hrvatske i hrvatskih poljoprivrednika. No evo, ovih dana će se neke točke iz tog usvojenog prijedloga prije same rasprave na plenarnoj sjednici preotvoriti i upravo je u tijeku saslušanje o budućnosti zajedničke poljoprivredne politike koje održavaju Odbor za poljoprivredu i Odbor za okoliš, jer postoje određeni prijepori između ta dva odbora. Ja sam jučer imala sastanak sa Norbertom Linsom, on je novi predsjednik odbora za poljoprivredu, i sa Peterom Jarom koji je izvjestitelj za strateške planove. Moj zahtjev je bio da se kroz preotvaranje tih točaka ne diraju interesi hrvatskih poljoprivrednika. Nama su tu posebno važna dva segmenta koja su vezani uz financiranje. Mi ćemo tek 2022. godine moći koristiti u potpunosti financijska sredstva u 100% iznosu za poljoprivredu iz europskog proračuna. Ukoliko dođe do smanjenja proračuna, ja sam tražila da se ne smanjuje novac za hrvatske poljoprivrednike, već da se poštuje ugovor o pristupanju. To je usvojeno i jučer mi je ponovo potvrđeno da će oni voditi računa o tom segmentu. Također, Hrvatska je jedna od država članica koja najviše izdvaja za ruralni razvoj, čak 46% poljoprivrednog proračuna, i naš je interes da se omogući transfer novca iz ruralnog razvoja u prvi stup, to jest u direktna plaćanja, jer direktna plaćanja su u stvari oni direktni poticaji koji se daju za konkretnu poljoprivrednu proizvodnju, te mi je tu također obećano da će se voditi računa o interesima Hrvatske. Opet su aktualne priče oko sustava poticaja i zloupotrebe tog novca. Mnogi uzimaju novac, a zemljišta ostaju neobrađena, a poljoprivreda u Hrvatskoj propada. To pokazuje slabosti našeg pravnog sustava u Republici Hrvatskoj, koji očigledno unatoč inspekcijskim službama nije doskočio svim kreativnostima na koje su pojedinci spremni. Smatram da svaku zloupotrebu koja je namjerna, osmišljena, ide sa ciljem u stvari uzimanja novca, a ne razvijanja poljoprivrede, treba suzbiti u korijenu i kazniti, jer takvi koji uzimaju novac, ne bave se poljoprivrednom djelatnošću, ne rade štetu samo državi, već rade štetu i drugim poljoprivrednicima. No, rekla bih da su to pojedinci, oni predstavljaju manjinu, većina poljoprivrednika u Hrvatskoj nastoji se ozbiljno baviti poljoprivredom i od toga prehraniti sebe i svoje obitelji, i ono što njima treba u stvari nekako olakšati i omogućiti je da dobe stvarno novac za ono što proizvode, ali da im se makne sa tržišta nelojalna konkurencija, to je da se suzbije nepoštena trgovačka praksa koja je u stvari danas najveći problem hrvatske poljoprivrede. Zastupa li vaša bivša stranka, dakle govorimo o HSS-u, Hrvatskoj seljačkoj stranci, interese poljoprivrednika, odnosno interese ruralnog razvoja Hrvatske? Od Kreše Beljaka čujemo vrlo konstruktivne kritike vlade i premijera samog, ali nije baš glasan kada je u pitanju resor poljoprivrede. Pa moram reći da od kad je Krešo Beljak preuzeo Hrvatsku seljačku stranku, u stvari Hrvatska seljačka stranka kao politička opcija više ni na koji način ne brine o poljoprivrednicima i o razvoju sela. On se bavi isključivo temama koje su u njegovom uskom interesu i koje koriste jedino njegovoj osobnoj promociji. Dapače, kroz ono što on prezentira u javnosti, potpuno je jasno da nema nikakav osjećaj ne samo za poljoprivrednike i za hrvatsko selo, niti za hrvatski narod, i prava je šteta da takvi političari u Hrvatskoj uopće dobivaju pravo javnosti. Na izborima za Europski parlament dobili ste preko 40 tisuća glasova, bilo je ono zamalo, jel tako?
Koga biste sad na ovim predsjedničkim izborima podržali, zapravo svojim glasačima savjetovali da glasaju? Koga vi podržavate? Dakle, moja lista je osvojila gotovo 50.000 glasova, što je sigurno respektabilan broj i zahvalna sam svima onima koji su dali tu veliku podršku. Ja svakako želim reći da poštujem naravno sve kandidate koji su prikupili potpise i koji su stekli pravo biti u toj utrci za predsjednika ili predsjednicu države. Ono što bih posebno istaknula, dok još kampanja ne počne službeno, važno je reći i naglasiti one pozitivne strane koje je iskazala sadašnja predsjednica i na tome odati priznanje. Mislim da je vrlo dobro prepoznala veliki problem Hrvatske, a to je loša demografska slika, i uspjela je nametnuti temu demografije i traženje rješenja za populacijske mjere kao glavnu političku temu, što vjerujem da će dati i određene rezultate, jer to doista je bitno za budućnost Hrvatske. Osim toga, na međunarodnom planu je napravila veliki iskorak i danas gotovo da ne postoji nitko, govoreći od običnih ljudi do visokih dužnosnika, ko ne zna za Hrvatsku, i u tom smislu čini mi se da je to posao koji je doista za svaku pohvalu. Zadovoljna sam, evo, što je i prošlog tjedna razgovarala sa mnom i sa predstavnicima Hrvatskog saveza za nedjelju i podržala inicijativu o uvođenju slobodne nedjelje i dostojanstvenog radnog vremena, posebno kad govorimo o radnicima u trgovini. A ono što također želim podcrtati, da je pokazivala interes za poljoprivredu, za mala obiteljska gospodarstva, i u tom smislu nastojala posebno kod svojih bilateralnih susreta ili putovanja osigurati prostori za trgovinsku razmjenu, što svakako u slučaju Hrvatske je bitno, tako da ću pri donošenju odluke sve ovo što sam rekla uzeti u obzir. Znači, podržavate Kolindu Grabar-Kitarović unatoč svim ovim gafovima u zadnje vrijeme koji se pripisuju, dakle posebno nekakvi prisni odnos sa gradonačelnikom Bandićem, a prisjetimo se zapravo na prošlim izborima ona je potukla Ivu Josipovića za vrlo mali broj glasova, a to su bili baš glasovi iz Zagreba, iz Bandićevog korpusa. Teško mi je analizirati medijske istupe koji su počesto filtrirani i nisu cjeloviti. Ja se ne bavim s tim. Napravila sam analizu i rekla sam vam što mislim da su mjere koje su dobre u mandatu aktualne predsjednice, a konačnu odluku o podršci bilo kojem od kandidata ću izreći onda kad službeno kampanja počne. To sada još nije slučaj. Ok, evo i za kraj, vaši planovi za budućnost. Pred nama su sljedeće godine i parlamentarni izbori. Hoćete li možda biti angažirani u 6 mjeseci, dakle od prvog kad Hrvatska preuzme predsjedanje Europskom unijom? Pa u tom smislu nitko nije sa mnom kontaktirao. U svakom slučaju sigurno da ja imam znanje i kontakte, i evo i sad sam ovdje u Briselu gdje sam razgovarala sa čelnicima Odbora za poljoprivredu i mnogim drugim predstavnicima sektora, ali i organizacija sa kojima sam surađivala. Ako će biti potrebna takva aktivnost ili pomoć, sigurno da ću rado pomoći. Kad je riječ o parlamentarnim izborima, politika je moj poziv i sasvim sigurno ću u politici ostati. Planiram naravno i izaći na parlamentarne izbore, a evo, imamo još dovoljno vremena razgovarati o modelima i o nekim strategijama koje će tek predstaviti, koje tek predstaju u stvari za tu aktivnost. Ok, hvala lijepa. Hvala vama.